zanima nas, ako nam možeš ispričati svoje prvo sjećanje na konje ili na jahnje. E, može. Sad se on to slika, a potpuno to je bilo kad sam bio kod jednog mojeg prijatelja, imao neko bosansko kobilo i to su sva djeca jašila i onda sam ja želio. I tako sam išao na nju i onda išla gdje je ona htjela, jašio dok je ona htjela i onda došla do neke luže, mlake. Onda to vide, ona se povaljala i tako smo završili prvo jahanje. Odlično, hvala. A jesi li ikad mislio da ćeš zapravo biti ovdje gdje si danas? Ne, nikad. Samo bila je želja da bi jašio i onda natjecao i to. Svaka stepenica ide dalje, dalje. I kako si zadovoljan sa svime što si postigao? Mislim da je dobro, ne? Da, do sad što sam uradio, mislim da je odlično, puno ti hvala. Ne.